Jedna od najduhovitijih osoba. I za kraj, smrt fašizmu i da je vječna Crna Gora i da je vječna slava i hvala profesoru, filozofu Milenku Đurđeviću. Posle ovih divnih riječi našeg dragog prijatelja Dinka želim samo par rečenica zahvalnosti našem dragom profesoru, njegovoj ljudskosti i svemu onome što je bio, njegovom širokom osmijehu i njegovoj bezgraničnoj ljubavi prema svakom čestitom čovjeku. Donio sam zemlju sa Belvedera da stavimo preko njegovih posmrtnih ostataka, iako ljudi poput Milenka ni svojom smrću ne mogu da nas obeshrabre. Ja u ovom trenutku osjećam hrabrost i osjećam i dalje njegovu ljubav i sve ono što je čitavog života stvarao. A kao što je znao da kaže, najveća moja djela u životu je moja porodica. Mi smo svi ponosni što smo imali Milenka. Crna Gora gubi veliki oslonac, ali je ostavio mnoga djela iz kojih možemo neiscrpno da se učimo kako se poštuje, voli i Crna Gora, kako se poštuje i voli čovjek i način kako na onaj tradicionalni način da se prema svemu odnosimo. Profesore, hvala ti za sve što si uradio i za Crnu Goru, i za crnogorski jezik, i za Crnogorsku pravoslavnu crkvu. Neka ti je vječna slava i hvala i neka ti duša u raju počiva. Amin. Teče